Lijepi pozdrav, dragi prijatelji. Javljam vam se iz svog dnevnog boravka jer nisam želio čekat sa boljim uvjetima da napravim ovaj video. Naime, puno vas koji živite u Srbiji poslali ste mi poruke i molbe da li mogu nešto savjetovati ili napraviti ili povesti nešto vezano za sve te promjene u društvu, društvene i politička događanja, kako ostati miran u tome i što bi bila prava stvar da bilo koji svjestan čovjek napravi kako bi se zaista dogodila promjena, kako bi se ona dogodila u najboljem svjetlu, za najboljim ljudima, na najbolji način. Pa, mnoge stvari koje ću sada kazati možda se neće svima svidjeti, ali jednostavno one su neizbježne. I neovisno o tome da li vam je ugodno to čuti ili ne, primijetite što se u vama budi. Nažalost, Srbija je dugo godina zapela u stvarno lošem položaju. Evo, od svih ovih naših južnoslavenskih naroda izgledalo je kao da ono kaska za svima drugima i toliko se nosi sa težinom u društvu i sa ljudima koji je vode, koji vam nisu baš bili po mjeri ili najomiljeniji. Ono što svako društvo koje želi ići naprijed mora napraviti sa sobom, a to je iskreno se suočiti sa vlastitom prošlošću. To su morali napraviti svi narodi koji su željeli ići naprijed. I u povijesti imamo primjere stvarno hrabrih naroda koji su se morali suočiti sami sa sobom, priznati neke svoje pogreške, zamoliti za oprost, kazati žao mi je, i onda su iz te kaljuže mogli vrlo brzo i vrlo lako krenuti naprijed. Ne želim uspoređivati Srbiju s nikim, niti je stavljati nekakav određeni koš negativnosti. Meni je, evo, iskrena namjera iz ljubavi prema svim ljudima tamo, koje duboko poštujem, da vi koji imate tu hrabrost, da imate tu snagu, da vi napravite taj korak. I ono što često kažem, bez zdrave Srbije nema zdravog Balkana, nema zdrave jugoistočne Europe. Srbija i stabilnost Srbije i otvorenost Srbije i zdrav razum u Srbiji su ključni kako bi se stabilnost održala na ovim prostorima, a svaka nestabilnost, svaka mržnja, svaki neki naopaki put u Srbiji zapravo raspirava krivi put u svim okolnim zemljama. I s obzirom da sad možete osjetiti i znati koliko odgovornost to nosi. Nekako osjećajući se vođama, osjećajući se predvodnicima, onda možete imati tu hrabrost da napravite taj prvi korak. I da jednostavno, bez obzira na to ko je kriv za nešto, ko je agresor, ko je žrtva, da vi zbog vlastite dobrobiti, zbog vlastite budućnosti napravite prvi korak i kažete žao mi je. Žao mi je za svu prošlost svih mojih predaka, bez obzira kada se dogodila, koja je uzrokovala nešto nažao nekome drugome. Vi ste se sada u Srbiji okupili na trgovima, ulicama, u tolikom broju ljudi da je to impresivno. To budi nadu, to daje nadahnuće, to otvara mogućnosti. Ali nijedna revolucija, nijedna evolucija nije prava ako ona ne proizlazi iz pravog mjesta iz kojeg se čini i ako ne proizlazi iz pravog duha, iz duha koji je utemeljen u voljenju i u napretku, a ne u pokoravanju ili biti bolji od nekog drugog. I ako me pitate za nešto što bi bilo, ajmo reći, kvantni skok koji bi se mogao dogoditi, je da se svi ovi ljudi koji su se okupili
u stotinama tisuća. To je tako veliko, to je tako snažno, to je tako moćno, to se može preliti na sve druge zemlje. Kada bi za početak, kad se sljedeći put okupite, mogli u tišini stati sa svim onim svijećama koje palite. Možda i kleknuti. I sa svom poniznošću, sa svom željom za oprostom, sa svom namjerom za pokajanjem u ime svih onih koji nemaju snage i hrabrosti pokajati se. U ime svih onih koji su toliko okorijenili u mržnji i u nesnošljivosti da ne mogu pronaći to zrno savjesti u sebi. U ime svih onih koji su umrli pa ne mogu kazati žao mi je i oprosti. Da vas, stotine tisuća, to napravi za njih. I da se u sebi i na glas prvo obratite Sarajevu. Makar vi nemali veze s time, makar nikad ništa niste napravili vezano za taj grad. Ali taj grad traži da mu se netko ispriča. Da mu neko kaže žao mi je. I ne zbog nacionalne osnove, ne zbog religijske osnove, nego kao ljudsko biće. Zahtijeva žao mi je, zahtijeva oprosti, zahtijeva suosjećanje, pokajanje. Pa evo još nešto bolje. Odali ste do Novog Sada. Odite do Vukovara. Ljudi će vas tamo otvorenog srca primiti, jer oni čeznu da ih neko pogleda u oči i kaže im žao mi je. Neka vas 100.000 ode tamo. Okupirajte te ulice svojim svijećama, trgove. Tamo kleknite i kažite evo u ime svih koji to ne mogu i u ime svih onih koji bi trebali, a neće, mi kažemo žao mi je, oprosti mi. Ti ljudi će se rasplakati, vi ćete se rasplakati. Nama u ovim zemljama treba jedno 7-dnevno kolektivno plakanje. Mi svu tu bol i tugu što se brat okrenuo protiv brata trebamo otplakati i otpustiti. I makar to ne imalo veze s nama, makar to bilo u nekom periodu kad se mnogi od vas nisu ni rodili, nemate ni veze s time, ali u ovim tijelima teče krv koja ima veze s time. Krv nije voda. I dok se to suočavanje, dok se taj oprost na ogromnoj razini 1000 ljudi ne dogodi, teško da ćemo ići naprijed. Jer ćemo nažalost onda samo ponavljati povijest kao što je redovito svakih 50 do 70 godina ponavljamo. Ne treba nam to. A kad ste bili u Vukovaru, kad su vam ljudi ti pokazali slike, podijelili svoje priče, kad ste istinski suosjetili s patnjom drugog čovjeka, odite možda do Osijeka, onda se spustite kroz Tuzlu, Zenicu do Sarajeva i u svakom gradu to napravite. Odite do Srebrenice. Koliko god to teško bilo, koliko god to bila ono muka Isusova. Isus je na križu bez imalo žaljenja bio. Nijednom trenutku se nije žalio da mu je teško. Ako on mogu izdržati to, možemo i mi izdržati nešto što može izgledati ponižavajuće, teško. Ali to što će naš ego spustiti na njegovo mjesto i dopustiti da taj božanski duh iz nas izađe. Ja znam da hrabri ljudi imaju snagu i za to.
I kad smo tako prošli, vidjet ćete da će taj val otići i preliče se na druge da oni uzvrate jednako. Srca će se rastopiti i otvoriti. I Srbija će napokon iz te tame moći izaći na svjetlo. Jer napokon se psiha, kolektivna psiha, suočila s onim što nema snagu priznati već 30 godina. I dok god to crnilo iz podsvjesnog, iz skrivenog, iz potisnutog, iz prevarenog i izmanipuliranog i izlaganog, jer su vam lagali i skrivali, dok to ne izađe na površinu, ne može izaći stabilno, zdravo, mirno, napredno društvo. Vi to činite za sebe, ne za mene, za sebe. I možda će neko kazati, a što oni prvi to ne naprave? Očito nemaju snage ili ne osjećaju da je njihovo. Ali nisu oni ti koji danas demonstriraju, nisu oni ti koji su zapeli u tako nečem. Vi ste. I opet vam kažem, kako god to zvučalo, ovo činite za sebe. Ja znam da možete. I ako ne možda tako kolektivno, onda svako onaj koji se sada osjetio pozvanim, neka krene to raditi sa sobom. Vrlo je jednostavno. Udahneš, izdahneš. Staviš ruku na srce. I zamoliš da se pred tobom pojave svi oni koji osjećaju da su bili prevareni, ranjeni, povrijeđeni djelovanjem tebe ili nekog tvog iz prošlosti, nekog tvog od rodbine, nekog tvog iz tvoje vjere, nekog tvog iz tvoje nacije, nekog tvog iz tvoje rase. Nije važno ko je taj i kad je živio. I ako se želiš fokusirati na određeni događaj, određeni period, određenu zemlju, fokusiraj se na njih i zamoli ih da stoje pred tobom. A onda zamoli sve te svoje, svu svoju rodbinu, sve svoje pretke, sve svoje pripadnike nacije i vjere da stoje iza tebe. Kao jedna piramida na čijem si ti vrhu. I onda sa svom podrškom iza leđa te ogromne piramide ljudi koji stoje iza tebe. I sa svim tim, sa svom tom bolju, s nesnošljivosti, zamjeranjem, tugom, sa svom tom ljutnjom, sa svim tim što je ispred tebe, usmjereno na tebe, što drži tvoju zemlju zarobljenom u toj nekakvoj kaljuži iz koje se sada vadite. Da im prvo kažeš, žao mi je. U svoje ime i u ime svih onih koji to ne mogu izgovoriti. Kažem, žao mi je. I diši i osjećaj sve te emocije, svu tu energiju, svu tu težinu koja teče kroz tvoje tijelo. I izdiši je da odlazi. Puštaj je da ide kroz tebe. Izdiši. Ako te dolaze suze, pusti ih da te... Žao mi je. Oprosti. Prostite nam.
žao nam je, oprostite nam. I gledaj kako se ta lica ispred tebe mijenjaju, gledaj kako se mijenja energija, kako se mijenja naboj, kako se mijenjaju emocije. Oh. Žao nam je, oprostite nam. Žao mi je, oprostite nam. I evo, stavljam sebe na raspolaganje da mi život donese sve načine na koji se mogu iskupiti. Sve načine na koje mogu zaustaviti tu nepravdu, poništiti to zlo, otplatiti taj dug. Ja sam spreman. U ime svih onih koji dolaze ispred mene, mojih potomaka, ja sam spreman. Da se na njih ne prenese to zlo, ja sam spreman. Iako je tvom egu ovo teško, što te briga, to je ego, on pravi probleme. Nemoj da te spriječi na putu iscjeljenja i bogatstva i obilja koje ti dolazi kad se otvoriš, kad ovaj teret baciš. Jer vidjet ćeš, bilo ti je oprošteno i prije nego si zamolio za oprost. I možeš slobodno proći kroz gradove. Pa pozovi prvo Vukovar, Osijek, Vinkovce, Slavonski Brod, Županju, Pakrac, Kutinu, Sisak, Karlovac, Bjelovar, Ogulin, Otočac, Gospić, Gračac, Knin, Zadar, Šibenik, Benkovac, Sinj, Split, Dubrovnik, Konavle, prođi Trebinje, Mostar, Sarajevo, Tuzlu, Zenicu, Banja Luku, i sve druge nenabrojene sela i gradove. Nek sva ta energija prođe kroz tebe. Neovisno kojem narodu pripadaš, kojoj vjeri pripadaš. Samo prolazite. Žao mi je. Prostite.
Hvala vam. Volim vas. A ovo trebaju napraviti svi oni posebno oni koji se osjećaju kršćanima, da pokažu da jesu kršćani, da jesu Kristovi. Nikakve zastave, nikakvi barjaci, nikakve značke, nikakvi urlici ni uzvici, nikakvi pozdravi, nikakve čete neće impresionirati Krista. Ništa ga to ne zanima. Nikakve revolucije, evolucije. Ništa ga to ne zanima. Njega samo zanima kada će brat bratu reći oprosti. Hrabri ljudi, hvala vam. I znam da to možete. Ako možete to, ako su mogli Japanci, ako su mogli Njemci i Francuzi, jedni drugima, možemo i mi.